Posljednjih godina često smo imali situacije da se nepravedno prozivaju ljekari zbog potrošnje lijekova, te da im se skreće pažnja na racionalizaciju. Već sada je prekoračenje dostiglo 1 milion konvertibilnih maraka, no pravi krivac leži u cijenama lijekova koje su potvrđene pravilnikom na federalnom nivou. Pravilnik kaže da je cijena lijeka obavezujuća. Naše ministarstvo je provelo proceduru u ranijim godinama i utvrdilo je pozitivne liste lijekova sa cijenama takvim kakve jesu, koje su po našem mišljenju puno veće nego što bi one stvarno bile da se ispita tržišta i uporedi i tržišno odredi cijene, naravno uporedi potrošnja koja je na našem kantonu, veličina naših kantona sa onim svim ostalim i uporedbom sa federacijom i okruženjem. Tome se posebno pridodaje činjenica da je Tuzlanski kanton najmnogoljudniji kanton sa velikim brojem zdravstvenih osiguranika. Hurić ističe da su lijekovi u Republici Srpskoj jeftiniji od lijekova u našem entitetu, te da su oni taj problem riješili. U Zavodu zdravstvenog osiguranja mišljenje su da treba smanjiti cijenu lijekova. Ono što je pozitivno u svemu tome je da je kantonalni ministar zdravstva i premijer vlade su na istom fonu kao i mi da treba smanjiti cijene lijekova i ja se nadam ubrzo da će do toga i doći. Inače, financijski podaci pokazuju da je potrošnja lijekova u 2013. godini bila na nivou do 40 miliona maraka. U toku cijele godine menadžment zavoda morao je voditi računa o potrošnji i angažovanju tekuće rezerve kako bi se pokrila povećana potrošnja lijekova.